Srbija je juče demonstrirala svoju vojnu snagu. Bila je to jedna od najvećih vojnih vježbi u regionu u kojoj je učestvovalo 8.000 pripadnika Vojske Srbije sa oko 645 borbenih sistema. Nakon 1992. godine to je bio prvi korak ka izrazitim agresivnim namjerama prema Bosni i Hercegovini. Ocjenjeno je danas. Pitam se javno s ovog mjesta da li će ti migovi iz Srbije i da li će to topništvo iz Srbije udariti na Pariz ili Berlin? Jer ako će udariti na Pariz i na Berlin, ja nemam potrebe ništa danas da govorim na krugu 99. Ali ja ne vjerujem da će udariti ni na Pariz ni na Berlin. Kako bi destruirala BH društvo, susjedna Hrvatska se upliće kroz uticaj na izmjene izbornog zakona. Jučerašnji početak sjednice ureda za Hrvate izvan domovine je nešto što na neki način pokazuje da se nakon angažmana gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, gospodina Plenkovića, nakon angažmana hrvatskih parlamentaraca u Europskom parlamentu, evo nastavlja i kroz ovaj ured za Hrvate izvan Hrvatske. Nakon 92. godine ponovo se osjeća prisustvo politika koje žele da se stvori slika da je pravo jednog naroda da živi u jednoj državi, što negira postojanje suverenih država. Ključni koncept propagandno-psiholoških djelovanja prema Bosni i Hercegovini jeste dokazivanje da je Bosna i Hercegovina nemoguća država, ali prije svega kroz pokušaj urušavanja društva Bosne i Hercegovine na konceptu da se narodi u Bosni i Hercegovini uvijek su mrzli i uvijek mrze. Mržnja je ono što se proizvodi od propagandnih centara susjednih zemalja, a putem kojih žele predstaviti svoje ciljeve kao razloge za podjelu Bosne i Hercegovine i dalje remećenje unutrašnjih odnosa. Koja je po mom sudu umjetna tema. Odnosno, ona je umjetno ubačena u politički prostor Bosne i Hercegovine da bi se napravilo sve ovo o čemu je predsjednik kruga 99 sad govori. Stoga su pozvali na suprotstavljanje ovakvom načinu pritiska na Bosnu i Hercegovinu, a kojeg nazivaju propagandno-psihološkim, ali i načinu da se unutar Bosne i Hercegovine narodi vode ka međusobnom nepovjerenju te otvorenoj mržnji. Izražena je nada da će BH način življenja u multietničkoj državi nadživjeti i pobijediti ove silnice.